Čuli smo prognozu, a u nastavku emisije o tome kako pojeftiniti pčelarsku proizvodnju. Naime, pčelari znaju da im uz vrcaljke trebaju dekristalizatori meda, strojevi za pripremu šećernih pogača, punilice i još mnogo druge opreme koju koriste, ali ne više od nekoliko puta godišnje. Baš su se zbog toga udružili krapinski pčelari i osnovali strojni prsten. Krapinska udruga je dosad kupila strojeve vrijedne 60.000 kuna i tako svakom pčelaru omogućila najmoderniju opremu i pri tome im naravno uštedjela novac. Zimi pčele miruju, no pčelari obilaze pčelinjake, u slučaju bolesti kontroliraju povlačenje varoje, dopuštaju tu i tamo ubod pčele jer kažu to je zdravo. Sada pčele zimuju, troše zalihe hrane. I sad više pčelari nemaju toliko posla na pčelinjaku, nego više imaju u svojim radionama, garažama, priručnim radionicama gdje pripremaju okvire za sljedeću sezonu. Znači, žiče se okviri, vrši se dezinfekcija sača, topi se vosak i slični poslovi tome. A za takve poslove potrebna je oprema koju si ne može priuštiti baš svatko. Dekristalizatori, mlinovi za šećer, miješalica za pogače, vaga, posebne bušilice, GPS za određivanje podrijetla meda. Vrijednost 60.000 kuna. Sve to vlasništvo je udruge pčelara Krapina, ali na raspolaganju članovima kad god im zatreba. Ja sam krenuo samo od sebe jer je bio meni problem kao mladom pčelaru, kupiš košnice, investiraš u pčele i onda kad bi trebao pokupiti proizvode, znači vrcat med ili neke druge stvari raditi koje su vezane uz pčelarstvo, onda nam se dogodi da nemamo to sa čime napraviti. I došli smo na ideju da uz pomoć članarine, pomoći općina i gradova i županije da kupimo neka sredstva koja su nam bila potrebna. Pa smo se tako i počeli javljati redovito na natječaj. Jedan takav natječaj je onaj Krapinsko-zagorske županije za unapređenje rada udruga u poljoprivredi. 142.000 kuna pomoći će zagorskim poljoprivrednicima poput krapinskih pčelara. Županija je u skladu s europskim direktivama raspisala natječaje pa se tako poljoprivrednici potpomažu preko projekata, a ne više prema broju grla ili količini zemlje koje posjeduju. Za poticanje mjera ruralnog razvoja do sada preko natječaja to isplatili oko 700.000 kuna. Ovo je mlin za šećer. Pčelari ga koriste kako bi umjesili šećerne pogače, a one se koriste za prihranu pčela. Uz to ide i miješalica, slična pekarskoj, ali manja. Sam teško bi si priuštio takav stroj jer je dosta skup, a trebam ga jedan puta godišnje. Jedan dan godišnje ga trebam tako da nije isplativ. Upravo smo ciljali tako da kupimo te skupe stvari, da budu na korist svim pčelarima jer pojedinac to jako teško može te stvari nabaviti. Neke strojeve pčelari ipak ne dijele, na primjer vrcalice. Preko njih se, ako se ne steriliziraju nakon uporabe, mogu prenijeti bolesti pčela. Za ostalo se članovi lako dogovore. Ima lista, onaj ko drži ta sredstva kod sebe, taj je i odgovoran gdje su, kome smo je dali, kad se vraćaju, kad može drugi služiti i tako. Tako da koristi se dan, dva. Eventualno za dan, dva može svaki napraviti prema svojim potrebama. Nema svađe. Nema svađe. Svaka pomoć dobro je došla, pogotovo u jednoj od najgorih sezona za pčelare u posljednjih 10 godina. Ove godine je lošija, puno lošija, manje meda smo dobili nek inače. Cijena je ista kao i prošle godine, čak ima nešto su smanjili čak cijenu, ovi veliki trgovci. Kolika je cijena? A negdje, 25 do 30 kuna. Novac od posljednjeg natječaja krapinski pčelari potrošit će za posebne bušilice za okvire, te za stroj koji nisu našli u trgovinama. Prvi put radimo sad jedan novi topionik, znači kad se radi topljenje sača, ne istopi se svo sače, znači ne dobijemo sav vosak, nekih još 30% ostane, onda nam je trebalo nekakav aparatura da na toplo možemo još to sprešati, pa imamo takozvano sad jednu prešu za toplo prešanje voska, koje vrijednosti negdje oko 10.000 kuna i koje će raditi tako jedan naš domaći čovjek koji se bavi sa proizvodnjom raznih stvari iz inoksa. Strojni prstenovi nisu rijetkost među poljoprivrednicima. Krapinska udruga napravila je taj iskorak u pčelarstvu u Hrvatskoj.